Mislim da je kucno i taj trenutak u kojem ćemo saznati koje tri masnice su najbolje masnice na ovogodišnjoj manifestaciji domaće u Zavičaju. Ovi ljudi koji ovdje vidite, oni nisu pekli masnice i nisu ispekli najbolje masnice, ali će zato dodijeliti nagrade za najbolje masnice. Mislim da lagano možemo krenuti. Jeste spremni? Da, dobro. Jel napeto? Je. Jesu nagrade vrijedne? Da. Nagrade inače osigurao grad Ogulin. Nagrade, vidite, su uređaji koji će svakako kuharicama pomoći nadalje pripremati sjajne masnice i ostale delicije u njihovim kuhinjama. Mislim da možemo lagano krenuti. Hoćemo najprije sa trećim mjestom. Može. Treće mjesto ove godine zasluženo pripada jednoj dami. Njezina masnica predana je pod rednim brojem 8, a treće mjesto i redni broj 8 je gospođa Ankica Butković. Molim je veliki pljesak. Gospođi Butković nagradu će uručiti ni više ni manje nego naš Napoleon. Evo nam, možete ovdje doći, dođite. Evo, Napoleon može uručiti nagradu, čestitke gospođi Butković. Bravo. Možete slobodno ostati ovdje s njima, eto možda kako će biti najbolje. Ovo što je treće mjesto, u stvari je, imam osjećaj, u stvari jedna od tri najbolje masnice. Prvo, drugo ili treće, tako svejedno, sve su odlične, složili su se svi. Na drugom mjestu još jedna naša Ogulinka, žena koja je pripremila jako puno masnica, koja je u tome već postala sjajna, iako nije možda u godinama koje krasi tako dugo iskustvo. Ona je svoju masnicu predala pod rednim brojem 25, a zove se Marija Jelinić. Može veći tresak. Marija, slobodno, Mariji će nagradu uručiti zamjeni gradonačelnika. Aha, dobro, evo buketić jedan. Okrenite se samo prema aparatu, molim vas. Evo, tamo su i kolege novinari, bravo. Marija, čestitke, koja je ovo masnica po redu? Nema broja. Onda nije čudo da je tako dobro u stvari. Možda prije prvog mjesta, da malo neizvjesnost bude što veća, imamo jednu posebnu nagradu. Posebna nagrada ili posebna pohvala ove godine ide jedinom muškarcu koji je napravio sjajnu masnicu i koji je svoju masnicu donesao na ovo testiranje. To je ni više ni manje nego Alen Bašić. Alene, molim vas, dođite. Ovo je više nego zasluženo. Naša Mihaela Stipetić uručit će nagradu Alenu. Je li Alen ovdje još? Je, evo ga, iza leđa dolazi. Bravo, pjesa! Čestitke Alenu, muškarac sa pregačom, muškarac sa sjajnom masnicom i posebnom pohvalom. Evo, Alene, možeš ovdje između dvije dame. Ja ću se sad prebaciti, možda da vam tamo ne smetam tako. Mogu evo ovdje. I ostalo nam je još prvo mjesto, prva nagrada. I ove godine itekako zasluženo. Ne znam sada znali gospođa koja je masnicu predala pod rednim brojem 23. Ko je ona? Preziva se Perković, a zove Zorka. Peraković. Gospođa Zorka, ne znam koja je ovo nagrada, ne znam koji put je njena masnica već najbolja. Ali nije namješteno. Evo, gospodin Špiček uručit će nagradu gospođi Zorki. Može jedan pogled i prema nama. Sjajno, bravo i čestitke.
Ptičica jedna, gospođa Zorka, bravo. Još jedan veliki pljesak, ovo je zaista sjajna nagrada i sjajna pohvala. Evo jedan buketić od zamjenika gradonačelnika. Prije nego što se zajedno naslikate svi skupa, evo ja ću pitati našu gospođu Zorku. Gospođa Zorka, koja vam je ovo već masnica po redu? Danas osma. A inače... Ne znam. Već ste dobivali nagrade za najbolje masnice. Svaki put drugi žiri, to u stvari znači da je masnica više nego sjajna. A valjda je kad je tako pobjeđuje. Da li ju radite po istom receptu uvijek ili onako od oka? Od oka. Svaka je drugačija. Koliko god je napraviti, svaka je drugačija. Što je tajna? Pa ne znam. Ruke. I ljubav prema tijestu i kuganju. Bravo, čestitam vam, puno vam hvala i do godine budite uspješni. Nekom drugom možda prvo mjesto da pustimo, što mislite? Ne znam, možete li gospođu Penaković predati to mjesto. Gospodine Špiček, vi ste evo bili u stručnom žiriju, kako biste ocijenili ovu pobjedničku masnicu? Što je imala ona, a da možda druge nisu? Evo, ja bih čestitao svima. Evo, to je gospođi prilika da napravi jednu privatnu školicu možda, da nauče sve žene koje imaju želju da malo dođu i da vide kako je to odokativno raditi. Ali ja mislim da ipak gospođa se pripremi za to, nije to baš tako. Ona pozna i svoju pečnicu i koliko luka treba zdinstati i tako. Tako da, eto, meni se je dopalo zato jer je lijepo pečena bila i tvana, lijepu koru imala. Nadjeva je bilo taman koliko treba, posoljena je bila i tijesto je bilo jako fino, znači, evo ga, mene je to odmah oduševilo, ona je bila ne znam po kojem broju, ali ja sam napisao najbolja do sad, eto, kad sam ju probao, eto, tako da evo, čestitam i vama i svima drugima, velim, zbilja, veliki je trud ovdje, ovoga, i ja čestitam svima koji su to radili. Hvala još jedan put, gospođa. Hvala i vama. Evo sad jedan poziv na zajedničku fotografiju. Molim vas troje koji...